Dobar večer, poštovani gledatelji. Vi gledate još jedan sprint. Krenut ćemo s najboljim sportašima u Mostaru, jer on to svakako i zaslužuju. U četvrtak večer u dvorani Queen u MEPA su održani izbor sportaša grada Mostara. Svi oni koji su u 2018. godini ostvarili sjajne sportske rezultate, dobili su nagrade i priznanja. Uz pjesmu, ples i odličnu atmosferu prošao je još jedan izbor najboljih sportaša najsportskijeg grada u državi. Oni su se birali u više kategorija. Individualni i ekipni sportovi donijeli su puno medalja u grad na Neretvi. Najuspješniji sportaš i sportašica dolaze iz istog kluba. Ivona Čavar ponovo je najbolja u ženskoj konkurenciji, dok je Ivan Klepić s europskim zlatom najbolji senior grada Mostara. Osjećaj izvanredan, zaista, kao što sam već rekao, poseban je osjećaj biti prepoznat u svojoj sredini i zaista ne mogu opisati kako se trenutno osjećam. Jako divan osjećaj, evo, pogotovo što te tako iz jako male sredine prepoznaju, da kažem, tvoji ljudi, i također mi je drago da predstavljam Mostar i Bosnu i Hercegovinu na najvišem nivou. Uz tebe je tvoj kolega iz kluba i kao i trener, mnogo uspjeha za vaš klub. Jeste, ova godina je jako bila dobra za nas, a evo, nadamo se još bolje u idućem periodu. Ivan je obećao kako će dati sve od sebe da u Mostar dođe i olimpijska medalja iz Tokija sljedeće godine. Zaista već dajem sve od sebe da ostvarim tu normu, tako ću i nastaviti. Moram naglasiti da će normu biti zaista teško ostvariti, jer se karate prvi put pojavljuje na olimpijskim igrama, gdje su kategorije sa 5 težinskih skraćene na 3, no ja svojom kvalitetom zasigurno pripadam u sam vrh svjetskog karatea, tako da nije nemoguće, kao što sam već pokazao mnogo puta. I nadam se da ću uhvatiti tu normu i onda će biti lakše osvojiti, vjerujte, medalju nego se plasirati na samu olimpijadu. Pa eto, nadam se da prva stiže prvi put u Bosni i Hercegovini, baš u Mostar. A zaslužan za njihove uspjehe, ali i ostale iz studentskog karate kluba Neretva je trener Miroslav Klepić, koji je sasvim zasluženo odnio titulu najboljeg trenera. Već je bila iznimno lijepa, pored toga što smo napravili veoma dobre uspjehe i ostvarili, bilo je fantastično i glazba koja je priređena od strane organizatora i sve je bilo fantastično i ponosni smo na naše rezultate i na sve ovo što smo ostvarili u prošloj godini, a nadam se da ćemo i u budućnosti nastaviti sa istim. Najuspješnija muška seniorska ekipa je prvak BiH u nogometu Hrvatski športski klub Zrinski. Kod žena najbolje su članice stolnoteniskog kluba HT Eronet. Posebna priznanja uručena su stolnoteniskom klubu Mostar, Hrvatskom košarkaškom klubu Zrinski, Futsal klubu Mostar Stari Grad Staklorad, ženskom nogometnom klubu Emina, karate klubu Mostar, boćarskom klubu Ante Rozić, plesnom studiju Mostars i baletu Arabeske Mostar. Dodijeljena su i posebna priznanja sportašima za ostvarene izuzetne sportske rezultate u protekloj godini, a dobili su ih Jasmina Kavazović, Emil Markić i Velija Pirić. Birao se i najuspješniji sportski radnik, a izabran je Željko Zadro, koji je na čelu judo kluba Borse. Zahvalio bih za moju nagradu, ovo je prestižna nagrada, ja se nadam da ću i dalje se truditi da dobijam još takvih nagrada i još jednom hvala. Mislim da ćemo i dalje nastaviti, ja kažem, nećemo stati. Normalno da su dobri rezultate, evo žao mi je što je konkurencija bila jaka, ovo je Petar je bio treći u Europi, nije, eto vidite kako je jaka trenutno konkurencija u Mostaru, ja sam nadam da ćemo iduće godine ostvariti taj rezultat pa da bude sportaš grada. Ne treba zaboraviti ni uspjehe mladih sportaša koji nas posebno vesele. U ženskoj konkurenciji najbolja mlađa kadetkinja Lana Čović-Stanić, najbolja kadetkinja Lana Pudar, najbolja juniorka Teodora Stanković. Najbolja ženska mlada ekipa je rukometni klub Katarina. U muškoj kategoriji najbolji mlađi kadet je Hrvoje Knezović, najbolji kadet Ivan Jozeljić i najbolji junior Kerim Sadiković. Najbolja mlada ekipa je juniorska momčad Hrvatskog športskog kluba Zrinski. Predivan je osjećaj, stvarno predivno je po treći put biti proglašen sportistom svog rodnog grada, mjesto gdje treniram mjesec. Ti ćeš se nastaviti i dalje truditi da budeš i do godine ovdje na tronu? Naravno, trudit ću se da postanem sve bolja i bolja i da idem što više uspjeha. Ugodišnji rezultati su mi prvo mjesto na državnom prvenstvu i sedmo mjesto na balkanskom prvenstvu. I naravno da mi je velika čast osvojiti nagradu za sportaša grada Mostara. Bila je velika konkurencija. Naravno, koja je uvijek svake godine velika i trudi se da što bolje rezultate za svake godine. Dodijeljena je nagrada za životno djelo, a posthumno su je dobili dugogodišnji predsjednik Sportskog saveza Hasan Šišić,
zatim dugogodišnji karate trener Sua Ćupina, nekadašnja rukometašica i djelatnica Sportskog saveza Zdenka Prskalo, te Mihajlo Huđec. Nagradu za životno djelo dobio je Smiljan Matanović. A najbolja BiH plivačica Amina Kajtas postala je članicom kluba vodenih sportova Orka. Na službenoj konferenciji za medije u Sportskom savezu grada Mostara je i predstavljena. Amina je već godinu dana u Hrvatskom akademskom plivačkom klubu u Zagrebu, no po propozicijama Plivačkog saveza BiH ima pravo na dvojnu registraciju. To su iskoristili ljudi iz Orke i na obostrano zadovoljstvo potpisali suradnju. Mogu reći da sam zaista sretna što sam pristupila klubu vodenih sportova Orka. Smatram da je to jedan od najkvalitetnijih klubova kako u Mostaru, tako i u Bosni i Hercegovini cjelokupno. Nama je zaista čast i zadovoljstvo što zasigurno najbolja plivačica na ovim prostorima postaje dio naše porodice i naše kluba. Ono što želim posebno da napomenem jeste i da sve zajedno nas posjetim jeste da je Amina Kajtas iz mostarskog bazena, iz Rodoča, iz gradske banje otišla na olimpijske igre prije, evo, 3 godine već, jel tako? I dosta toga se izdešavalo u ovom periodu i vrlo vjerovatno Amina je najizgledniji kandidat za olimpijske igre u Tokiju 2020. godine, budući da već sada ima ispunjenu B normu. 2018. godinu Kajtas će pamtiti zbog sjajnih rezultata, ali i odlaska u Zagreb. Kako kaže, nije imala drugu opciju, jer u Mostaru postoji samo 25-metarski bazen, dok su u Zagrebu čak 2 50-metarska. Uz takve uvjete došli su još bolji rezultati. Ostvarila sam jako dobre rezultate. Najbolji uspjeh što sam postigla prošle godine je definitivno bilo polufinala Evropskog prvenstva u Glasgowu, gdje sam otplivala 100 metara delfin ispod minute, to jeste 59,5, i donijelo mi je to jako dobro mjesto. Također, pored toga sam plivala na svjetskom prvenstvu u Kini, rezultat ispod 59 sekundi u 25-metarskim bazenima i zaista sam zadovoljna. 6. mjesto na mediteranskim igrama postignuto, također B olimpijska norma za Tokio i norma koja mi je najdraža je za Koreju, ove godine svjetsko prvenstvo, i to je jedan od preduvjeta za olimpijske igre, tako da mogu reći da sam zadovoljna. Zahvaljujem se klubu vodenih sportova na našoj saradnji i nadam se da će to sve ići kako treba. Zaista je bitno da imam jedan klub u Mostaru, to jeste jedan klub koji će me podržavati, zato što ipak ovo moj rodni grad, često dolazim ovdje i trebam i povoljne uvjete za treniranje i dobre trenere i jednostavno jednu podršku. I želim se zahvaliti ovim putem. Najuspješnija plivačica ističe kako se nedovoljno brine o sportu koji ona živi 24 sata dnevno. Nije veliki novac da se izgradi jedan 50-metarski bazen ili barem malo povoljniji uvjeti kako bi zadržali ove plivače, jer nažalost u plivanju u ovakvim uvjetima vi možete trenirati do 17. godine i onda poslije toga morate se odlučiti da li ćete ići studirati i zaboraviti plivanje ili ćete rizikovati kao ja sve i ući u nešto sasvim, tako ću reći, suludu stvar, ali pokušati nešto napraviti. Ja sam imala tu sreću da sam bila pozvana da odem u plivački klub Jug Dubrovnik i tamo sam nastavila graditi svoju karijeru, ali vjerujte da sam ostala ovdje teško da bi u ovakvim uvjetima nešto postigla. Imate neku granicu, ali poslije toga morate imati 2 50-metarska bazena minimalno ili jedan. Kako u Zagrebu mi imamo 2 50-metarska bazena i to su znači sjajni uvjeti, to malo koji grad ima, i pored toga teretan. To su neki uvjeti koji su potrebni za razvoj nekog plivača. Sada ja mislim da to nije veliki novac s obzirom koliko država dobija od tih sportaša. Znači, kao ambasadori sporta uzet ćemo samo primjer nogometnu reprezentaciju Hrvatske. Koliko su oni proslavili Hrvatsku i koliko će sportaši dolaziti i koliko će ljudi posjećivati Hrvatsku i dati doprinos tome. Tako da samo su oni jedan primjer što sport može raditi jednoj državi. Cijeli Mostar bio je ponosan na Aminu kada je prije 3 godine predstavljala Bosnu i Hercegovinu na olimpijskim igrama. Nada se kako će to moći i 2020. u Tokiju.
Do tada cilj je odlazak na svjetsko prvenstvo u Koreju i dobar rezultat u disciplinama 100 i 200 metara delfin. A prvu povijesnu pobjedu ostvarili su malonogometaši Rudnika koji se natječu u prvoj federalnoj ligi. U gradskom derbiju svladali su ekipu Veleža. Ova pobjeda i sami rad kluba razlog je dolaska večerašnjih gostiju, a to su Dalibor Drlje, predsjednik Skupštine i igrač Marko Glemac. Dobar večer i dobro nam došli. Dobar večer i dobro vas našli. Dobro večer. Prva pobjeda sinoć ostvarena u dvorani na Bijelom brijegu rezultatom 4-2. Bio sam prisutan na utakmici, bilo je zanimljivo, gusto do samog kraja. Marko, evo, stigli ste do te prve povijesne pobjede. Pa što reći, sretni smo i zadovoljni. Opet je bilo dosta tehničkih grešaka, ali nekako smo to nadoknadili sa srčanošću i borbom i mislim da smo zasluženo slavili. Kako na to uprava gleda? Znamo da ima do sad jedan neriješen, evo prva pobjeda. Uprava s ponosom gleda na ovaj sinoćni rezultat. Inače, par utakmica smo bili u blizu, jedino smo nadigrani u Uskoplju, sve ostale utakmice je bilo tu u blizu. Bez obzira smo od Veleža izgubili tamo 8-3, imali smo i tu utakmicu jedno 5-6 zicera kod rezultata 2-1. I drago mi smo napokon uknjižili ta prva tri boda. Sigurno će ovo biti igračima poticaj za budući rad. Općenito, rekli smo, 4 boda do sada. Evo Marko, kako bi ti ocijenio kvalitetu prve lige federacije? Pa mislim da liga je dovoljno kvalitetna, iako većina igrača nisu profesionalci, svaki ima neki posao i neke prioritete, ali opet svi smo tu zato što volimo igrati nogomet, trudimo se i mislim da će biti sve bolje i bolje. Nekako se čini da u vašem klubu vlada sjajna atmosfera i među igračima. Jučer kad ste postizali te gole, bilo je sjajno. Pa jeste, svi smo mi prijatelji van terena, tako da trudimo se to držati na terenu i mislim da dobro ide za sad i da će biti još bolje. Jesu li igrači bili nagrađeni za jučerašnju pobjedu ili se feštalo imalo? Pa naravno se feštalo, znaju igrači to. Feštalo smo svaku utakmicu, kao i kad se izgubi. Ja, vratimo se na sami početak osnivanja kluba. Naša ekipa bila je prisutna na Rudniku u dvorani gdje se sami klub osnovao. Bilo je lijepo, zanimljivo. Čini mi se da ste dobili podršku i brojnih i građana i ljudi koji vole ovaj sport. Jesmo, gledajte, sad se navršiti godina dana. 15. ožujka prošle godine u dvorani Stonoteniskog kluba Mostar smo držali osnivačku skupštinu pre nekih stotinjak ljudi. Klub je prepoznat od svakle, imam podršku velikog broja sponzora. Prije svega iskoristio priliku zahvala onda prvenstveno Centralno osiguranje koji je naš glavni sponzor, zatim hotelu Mostar, Interagentu, Inelmedu, Federalnom ministarstvu kulture i sporta, kladionicama BTX, Sport Plus, da nekog sad ne zaboravim, Domu zdravlja Mostar, Areni Sport Centru. Svi vas podržavaju. Interagent, već sam rekao, i Elektroprivredi HZHB i nada sve imamo odličnu suradnju sa našim prvakom, Hrvatskim sportskim klubom Zrinjski Mostar. Imam veliku podršku od gospode Denisa Lasića, Danke Šulenta i Ivana Beusa. Je futsal amaterski sport kod nas, ali očigledno da ga ljudi vole. Pa evo, izgleda da vole. Naša ekipa, rekao sam već, bila je prisutna na samom otvaranju. Treba reći kako se igrači, ima igrača naravno iz Rudnika, ipak ime Rudnik, ali tu su još igrači, ne znam, iz Kruševa, iz Žita, znači svih ekipa Lige malonogometnih zajednica grada Mostara. Marko, koliko je to pozitivno za sami Mostar i za samu Ligu mjesnih zajednica? Pa mislim da je to vrlo pozitivno jer kogod voli igrati nogome je dobrodošao je da se pokaže i realno pojačanja nam trebaju, tako da kogod misli da može dati nešto, dobrodošao je na treninge i da probamo ostvariti još nešto bolje. Kako se vama sve čini od kako ste vi prišli samom klubu, jeste li zadovoljni? Pa iskreno ja sam zadovoljan. Mi se prije svega družimo, trudimo se postići neke bolje rezultate. Realno trebaju nam par pojačanja još da bi to ostvarili, ali mislim da iduće sezone uz par dobrih pojačanja možda možemo i napasti nešto bolje. Pa. Evo, spomenuo si ta pojačanja, spomenuo si treninge, gdje se i oni i kako se održavaju, znamo da je problem te mostarske dvorane uvijek prisutan. A s tim smo imali dosta problema, trenirali smo iz početka u Areni Centru, ali teško je dobiti slobodne termine, tako da treninzi su bili vrlo kasno, što naravno većini nije odgovaralo, ali sada smo ostvarili suradnju sa rukometnim klubom Zrinski, pa u rukometnom domu ćemo imati treninge par puta tjedno i mislim da će odaziv biti bolji i da će
se bolje uigrati ekipu. Da. Ja bih samo naglasio da smo imali sjajnu suradnju sa Arena Sport Centrum. Stvarno su nam izašli u susret, koliko god su mogli, i dalje su naši sponzori. Evo, ne smijemo zaboraviti trenerski dvojac koju ovo mlade ekipu vodi. Tu je Kukić i Karačić. Ja bih pohvalio trenerski dvojac, ali više volio da kolega... Da on to s terena kaže. S terena više zna i slačionice to. A što reći, stvarno oni su odlični, prema nama su dobri, treba imati puno strpljenja jer realno mi nismo, niti itko ikada od nas igrao profesionalno, tako da treba im strpljenja i svaka čast im na to. Jučer se na utakmici vidjelo to njihov, možemo reći, rad, par zanimljivih, imali ste akcija iz kornera, iz auta, što je nešto u futsalu veoma pozitivno. Pa jeste, uigravamo se dosta, ali još to nije na najvećem levelu, ali mislim da će biti bolje. Možemo li reći da je danas Rudnik stabilan klub? Spomenuli ste 15. ožujka da je osnovan, pa evo sada je drugi mjesec. Kako sve funkcionira u klubu? Gledajte, naš glavni prvenstveni cilj bio je da napravimo organizaciju kluba i da klub organizacijski jako dobro funkcionira. Mislim da to funkcionira, da nema tu nikakvih propusta. Gdje god dođemo kao pravi gosti, kako god do nas dođe, dočekamo ga, nema nikakvih problema. Riješili smo dobra doba, sponzorstva. Mislim da smo stabilni, sad za dalje ambicije ćemo vidjeti kako završi ova sezona i kako bude dalje stanje se odvijalo. Ne smemo zaboraviti gospodina Cvetanovića koji je tu uvijek u svojoj ekipi. Naravno, naš predsjednik kluba je tu stalno sa nama. Koga još možemo ovako izdvojiti? Spomenuli smo trenere, spomenuli smo vas. Pohvalio bih gospodina Igora Klobara, našeg generalnog tajnika i igrača kluba koji je non stop tu na raspolaganju. 24 sata dnevno smo u komunikaciji, on se bavi ovim administrativnim dijelom, još je dio momčadi. On je ta poveznica između momčadi, nas, Nogometnog saveza. Marko, pretpostavljam tebi prva sezona u prvoj futsal ligi. Prva utakmica je bila protiv Čulnog Mina. Povijesna utakmica je bila i za vas i za njih. Evo, spomenuli smo da je liga jako dobra, ali gdje vidiš Rudnik na kraju ove sezone? Ima tu još utakmica za odigrati, tek je odigrana ova prva, drugoj polusezone. Pa to je stvarno teško reći. Mi realno smo zadnji, ali malo je ludo reći da je to da nismo zasluženi zadnji. Da. Mislim da možemo ostvariti par pobjeda do kraja sezone, posebno domaće utakmice. I ovim putem bi pozvao i navijača da dođu u što većem broju, jer dobra atmosfera nam dosta znači što je pokazano jučer. Da, bilo je dosta ljudi u dvorani na Bijelom Brijegu. Bilo je, bit će još više. Evo, Marko, za kraj neko pitanje. Spomenuli smo da je kvalitetna liga, spomenuo je gospodin Drlje da su tu Iskra Vrbas, možda Sloga Uskoplje, ko je po tebi premijer liga sljedeće godine, možemo li o tome govoriti? Pa ja iskreno mislim da će to biti Sloga Uskoplje, jer stvarno su najkvalitetniji, najgraniji sastav, ali opet mi igramo zadnju domaću utakmicu protiv njih, probat ćemo im to malo pokvariti sad. Evo, nekako futsal, vole ga svi u Mostaru, ali sam primijetio da ga vole i u Uskoplju gdje su pune tribine svaku utakmicu. A mi smo onda, kad smo igrali, bilo je sigurno neki 400 do 500 ljudi na tribinama. Nova je dvorana, sve je stvarno fino sređena, fino smo primljeni, bilo je okej. Kad mi možemo očekivati našu dvoranu, to je malo dalje pitanje. Evo, poruka za kraj možda ljubiteljima ovog sporta, ljubiteljima novoosnovanog kluba Rudnik, možda da vam se priključe igrači, ali također ljudi koji žele pomoći. Evo, gospodin Drljevi. Evo, ja pozivam ovim putem sve, zainteresirane igrače koji žele da se priključe radu kluba, sponzore, prijatelje, navijače, da se priključe svakom otvorena vrata i da im stojim na raspolaganju. Mi smo jedan prijateljski sportski klub, dobro organiziran i težima budemo još bolji i organiziraniji. Marko, rekao si već pojačanja, bi vam dobro došlo. Pa jeste, mislim da gospodin Drlje sve rekao, ali ovim putem isto tako, svak je dobrodošao, svak će biti isto primljen i samo nek se pokaže. Gospodo, hvala mnogo na gostovanju i mnogo sreća želim daljnjim utakmicama prve lige, pa naravno možda nekad i premijer lige. Hvala na poziv, a nadam se skoro učešću u premijer lizi. Hvala vam. A proteklog tjedna prvoplasiranu ekipu Širokog pojačao je Filip Kraljević koji je stigao iz Cibone. Pogledajte kakvi su mu prvi dojmovi. Ja kako sam raskinuo s Cibonom, bile su neke opcije za van, međutim Široki, a prije svega Jupe, bio jako uporan da me dovede. Presudilo je to što se Široki prije svega bori za
mislim, ajmo biti realni, za ABA 2 ligu i za trofeje. I to je jedna od ključnih stvari zbog kojih sam tu, ja je presudila je i činjenica da dolazim doma i evo, želim se dokazati pred domaćom publikom. Odrađeni su već neki treninzi, kakav je osjećaj raditi s ovom mladom ekipom, vi ste daleko najstariji. Da, ja sam daleko najstariji, ja ne osjećam se staro, jel? Pa praktički sam odradio jedan pravi trening večernji i momci zaista strašno dobro rade. Znači, bio sam po svakakvim ekipama i rijetko se gdje ovo može vidjeti, momci jako dobro trče. To je praktički što se tiče trčanja euroligaški level, čak i više. Ima tu naravno prostora za napredak, to su mladi momci, puno oscilacija, ali ja sam uvjeren da će to izaći na najbolji mogući način. Možemo reći da su konačno stvari došle na svoje, jer nekako vi momci 3-4 godine su već zajedno na oku. Pa jesu, vidi se da oni dišu ko jedan, svaki koš, svaka asistencija, svaki igrač koji se baci za loptu, skaču svi s klupe, to se vidi da dugo igraju zajedno. A na kraju kraja vidi se i upin opis svemu tome koji inzistira na tim disciplinskim stvarima i na sitnicama i kako sad stvari stoje, sve super izgleda. Ambicije su visoke ove godine, ABA 2 liga, pa možda i borba za naslov. Pa ja sam rekao već, ABA 2 je, nećemo se lagati, ABA 2 je prioritet. Ako se ukaže prilika za naslov, mi ćemo pokušati iskoristiti, naravno, i bilo bi nam svima drago da to uspijemo. Vaše osobne ambicije tu ste do kraja sezone ili malo duže razlike? Pa kako sad stvari stoje do kraja sezone, ja osobno nisam tu došao nabijati nikakvu statistiku, što se kaže, došao sam stvarno pomoć dečkama koliko ja mogu u ovom trenutku. Ja se nadam da će to s vremenom biti sve bolje i bolje i kažem kako stvari budu odmicale, kad se trofeji budu dijelili, ja se nadam da ćemo mi biti ti koji će to uzeti. Hvala i mnogo sreće. Hvala također. Filip je za vikend odigrao utakmicu na Pecari gdje je Široki slavio protiv Bratunca. Za 16 minuta na terenu postigao je 8 poena i skupio 5 skokova. Uz ovu pobjedu u 17. kolu još izdvajamo domaće pobjede Zrinskog i Sparsa. I dalje je Široki prvoplasirana ekipa, prati ga Mostarski klub. A rukometaši iz Viđača upisali su prvu pobjedu u SEHA ligi nakon što su u 14. kolu Ljubuškom pobjedili Željezničar iz Niša rezultatom 29-24. Izviđač je do pobjede predvodio vratar Josip Kvesić koji je susret završio čak 20 obrana. Najefikasniji domaći igrači bili su Domagoj Alilovica 7, Miljan Ivanovica 6 i Milan Vukšić 5 postignuti golova. S druge strane 5 golova je postigao Đorđe Spasić. Mlada ekipa, jako motivisana, sigurno mnogo više od nas što su večeras pokazali, zasluženo pobedili. Veliki broj tečkih grešaka moje ekipe i ovaj promašaj Zicera je sigurno doveo do ovoga da izgubimo. Nema šta da kažem, svaka čast domaćinu i to je to, sve najbolje dalje. Htio bih se prvo zahvaliti igračima Željezničara na fer i korektnoj borbi, što su došli kod nas ovdje, ne u jakom sastavu, ta tri nova igrača nisu došla, ali to je jedan veliki pomak za nas. Želio bih se zahvaliti svojim igračima što su dali sve od sebe, što su ispoštovali ovih mjesec dana, što smo se spremali za ovo, što su ispoštovali sve trenerove, stvari koje smo se dogovorili u slačionici. Mislim da smo ostavili večeras srce na terenu, da smo uzeli prve bodove i to kući na početku nove sezone, da je to veliki uspjeh za nas. Sljedeću utakmicu ćemo isto ići na pobjedu i čekamo taj naš play-off koji se spremamo u domaćoj ligi. Htio bih se zahvaliti publici na što su došli u velikom broju da nas podrže. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve za večeras. Vidimo se naravno za 7 dana na istom mjestu. Doviđenja.